Njanka je prošao, Njanka, sjajna akcija i 1-0 za Kamerun! 1-0 za Kamerun, sjajna akcija sa brojem 6, Pierre Njanka, 23 su mu godine u 32. minuti. Nastavka u 77. minuti utakmice, 1-0 protiv Austrije vodi Kamerun, strijelac je Pierre Njanka. Ceper, čista situacija, Polster, 1-1! 1-1 u 91. minuti, Toni Polster, najbolji strijelac austrijske reprezentacije, ostavljen je sam ko duh pred vratima, njegov 42. pogodak u 90. nastupu za austrijsku reprezentaciju. Austrijanci su uspjeli izjednačiti.